Svaki se čovjek jednoga dana mora osobno susresti sa smrću licem u lice. Kad nam umiru roditelji, rodbina, prijatelji, kolege s posla, put nas vodi redovito do crkve, gdje se barem na tren zaustavimo u razmišljanju o poruci vjere, pogledom usmjerenim prema Kristu raspetomu. Sprovod probudi u čovjeku sve one vrijednosti iz dubine srca i savjesti koje često ostaju zanemarene u svakodnevnom životu. U toj smo okolnosti raspoloženiji za vjeru, molitvu i praštanje. Postajemo svjesni vlastite smrtnosti, shvaćamo jednakost među ljudima i svoje misli podižemo prema vječnosti. Iskustvo ograničenosti zemaljskog života potiče pitanja o našoj konačnoj sudbini. Splitsko gradsko groblje Lovrinac posjetio je veliki broj građana kako bi na svetkovinu svih svetih upalili svijeće i okitili cvijećem posljednja počivališta svojih najmilijih. Euharistijsko slavlje predvodio je splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Osjećaj naše ljudske pripadnosti, zajedništva i povezanosti sa našim pokojnima puno nam znači. Nama hodočasnicima zemaljskog života i našim milim pokojnima najveća je radost, svijest da pripadamo Bogu stvoritelju i ostvarivatelju čovjeka i svijeta. Bog Otac svoju stvarateljsku i spasiteljsku ljubav očituje nam u svome Sinu, Isusu Kristu, rođenom od djevice Marije, nama u svemu jednak osim u grijehu. On je svojim životom ljubavi i uskrsnućem rasvijetlio tamu groba i smrt pobjedio. Sveci nisu neka daleka prošlost, već su naši suvremenici, Ivan 23. Padre Pio, Majka Terezija, Ivan Pavao II. Ivan Merz, Alojzije Stepinac, Marija Petković i toliki živjući među nama. Dakako nisu to bezgrešni savršeni ljudi, već ograničene i grešne osobe koje se oslonjene na ljubav i Božje milosrđe hrabro nose sa poteškoćama, nepravdama, sa svojom i tuđom grešnošću, gradeći kraljestvo Božje, odnose ljubavi, pravde i mira. Svjedocima blaženstava nije uvijek bilo lako u svom vremenu, ali upravo oni su nam ostavili najjače svjedočanstvo ljudskosti, te su kao najveći reformatori unaprijedili i naprijed vukli našu povijest, otvarajući je prema nebeskim horizontima. Nakon misnoga slavlja, brojni vjernici, redovnice, bogoslovi i svećenici išli su za križem u procesiji do središnjega križa, gdje je monsignor Barišić izmolio blagoslovnu molitvu za sve vjerne mrtve. Zatim se nadbiskup u zajedništvu s braćom svećenicima pomolio ispred svećeničke grobnice.